Preuzimamo život u naše ruke i pritom želimo nešto neprocjenjivo. Želimo oblikovati naš život prema našim snovima i idejama. I sami jasno znamo što želimo i što trebamo. Mi smo oni koji su u središtu pozornosti. Mi smo oni čijim se potrebama sve prilagođava. Pronalazimo ono što smo u našem životu oduvijek tražili, ljude s kojima pričamo o našim snovima. Razgovaramo s ljudima koji nas po prvi puta zaista slušaju. Postavljamo pitanja o našem životu i dobivamo prikladne odgovore. Sasvim jednostavno, od čovjeka za čovjeka. Zajednički kreiramo rješenja po mjeri i od sada razgovaramo o idejama za naš život, umjesto samo o policama osiguranja. Mi smo oni koji samostalno odlučuju o vlastitom blagostanju, sigurnosti i ostvarenju snova. Na našoj strani je tim koji nam pruža priliku za samoodređen život, te omogućava najviše slobode i zaštite. Mi smo čudo života. I Merkur osiguranje je naše osiguranje. Naš prvi izbor za samoodređen život. Merkur osiguranje. Zato što smo čudo života.